Osuđeni pedofil Samir Alihodžić platio je zatvorsku kaznu i uredno se vratio na posao. Na isto radno mjesto u osnovnoj školi Grbavica 1 u Sarajevu. Ovaj slučaj izazvao je buru javnosti, a pokrenulo se i pitanje nedostatka zakona o registru pedofila na nivou federacije. No, da li bi taj zakon spriječio ponavljanje ovakvih i sličnih slučajeva, jer u zakonu o osnovnom obrazovanju i odgoju jasno piše da je pomenuti trebao dobiti otkaz. Postavlja se pitanje ko će snositi odgovornost. Prije nekoliko minuta pristigla je informacija da je Alihodžić sam dao otkaz. Žana Kizunović. Zakon o registru pedofila na nivou Federacije Bosne i Hercegovine upućen je u proceduru još 2019. godine, međutim još nije usvojen. Lana Prlić, zastupnica u predstavničkom domu parlamenta Federacije, uputila je zahtjev da se ovaj zakon nađe na prvoj narednoj redovnoj sjednici jer su uslovi stečeni. U Domu naroda je on usvojen u formi nacrta u julu 2022. godine, znači prije nekih pola godine. Nakon čega smo mi odmah organizovali javnu raspravu. Rok za javnu raspravu je istekao. Mi smo formirali prijedlog i kolega Žuljević i ja smo uputili u parlamentarnu proceduru prijedlog zakona 6. decembra. Upravo ovakav zakon spriječava nemile događaje poput posljednjeg, da je nastavnik osuđen za pedofiliju vraćen na isto radno mjesto nakon što je platio novčanu kaznu i izašao iz zatvora. Pri zaposlenju će morati provjeriti sve kandidate da li se nalaze u tom registru. On bi spriječio da se ne zapošljavaju ustanove koje rade direktno i indirektno s djecom, osobe koje su već pravosnažno bile osuđene. Međutim, registar je jedna stvar, no Zakon o osnovnom obrazovanju i odgoju jasno definiše ovakve situacije. Licima iz stava 7 ovog člana kojima je izrečena pravosnažna presuda ili mjera zbog počinjenog jednog ili više krivičnih dijela iz stava 7 ovog člana, osnovna škola obavezna je donijeti rješenje o prestanku radnog odnosa i u pismenoj formi obavijestiti ministarstvo. Jednostavnije rečeno, nastavnik je trebao dobiti otkaz. Zakon o osnovnom odgoju i obrazovanju, to je član 92 stav 8, gdje jasno stoji da takva osoba se ne može više vratiti, ne može imati dodir uopšte sa maloljetnom djecom. Postavlja se pitanje ko će snositi odgovornost. Dakle, sud obavesti školu, škola uradi, postupi po zakonu i škola je trebala da obavesti ministarstvo naše kantonalno osnovnog, ministarstvo obrazovanja. 70% osuđenih za pedofiliju nakon kazne ponove krivično djelo. Roditelji ogorčeni traže samo jedno, da uprava škole prekine radni odnos sa nastavnikom koji je osuđen na pedofiliju. Ono što je činjenica je da je taj nastavnik koji je trebao da bude daleko od djece, evo u ovom momentu dok razgovaramo možda je na času tjelesnog. Uključujući ljude koji brani ovog čovjeka, treba nastupati isključivo iz pozicije roditelja. U Republici Srpskoj postoji registar pedofila. Njegov cilj je spriječiti da takve osobe ponovo izvrše isto ili slično krivično djelo i ostaju doživotno u evidenciji. Spriječavaju čak posjećivanje mjesta na kojima se okupljaju djeca, a pravo uvida u registar ima policija, sudovi i tužilaštvo. Dok vjerujemo da će donošenje ovakvog zakona na nivou federacije spriječiti ponavljanje ovakvih slučajeva, zakon koji već postoji i koji je jasan, adekvatno se ne primjenjuje.